Igor, pozdrav, evo javljamo se za portal Hrvatske udruge ljubitelja skijanja sa Sljemena. U kakvom je stanju staza, hoće natjecatelji biti zadovoljni sa pripremom? Hoće, naravno, koji svake godine, dali smo sve od sebe, zadnja 2,5 mjeseca, 3, ajmo reći, radimo ko konji, kako bi se reklo, 24 sata smjene, krenuli smo sa tvornicama 1.10. Prvi minus smo lovili sredine 11. kraja 11. Imali smo 2-3 tjedna juga, kiše, uspjeli je snijeg izdržati i evo danas, jučer i prekjučer smo pali topove, finiširamo, završavamo, sad krećemo sa strojima na stazu, finalno razgoravanje, zaljevanje, balkniranje i sve je spremno za svjetski kup. Odlično, super, dobili smo informaciju od vas da ste počeli zasnježivati činovničku livadu i zeleni spust. U kakvom je stanju, hoće to biti spremno u što skorije vrijeme za građanstvo? Pa evo upravo sada smo pogasili sve na crvenom, selimo topove na zeleni i činovničku. Nadam se da će minus potrajati idućih 4-5 dana, što nam je sasvim dovoljno za napraviti ta dva spusta. Ako nas vreme posluži, ja se nadam da će biti ubrzo i taj dio skijali se spremati. I za kraj, mnogi su pišu po raznim društvenim mrežama vezano za kemikalije. Mi znamo da ih se ne koristi, ali evo, još vi da date završnu riječ kao voditelj i umjetno dostupljenje na sve. Jedino kaj mogu reći na te gluposti, po mom mišljenju, jedna kemikalija koju koristimo na Sljemenu nakon 20 sati ratrka, moraš i tam izaći olakšice, što je jedina kemikalija koja se koristi umjetno, nema šanse. Prvo da bi ja dozvolio tako nešto, drugo da bi moji dečki tako nešto išli na svoju ruku raditi. Nikad se nije tako nešto radilo i nikad se neće tako nešto raditi na ovom Sljemenu. Između ostalog postoje institucije koje zadnjih svih svjetskih kupova do sada ispituju kvalitetu snijega, ispituju baš iz tog razloga da nema nekakvih primjesa, nikad nije nikakvo negativno mišljenje došlo. Čak od prošle godine su počeli uzrokovati i tlo zemlje, znači oni dođu u proljeće, ljeto, jesen, uzmu, ne znam, kvadrat zemlje, uzmu zemlje, znači nikada ništa nisu našli jer se ne koristi takve stvari. Igore, hvala ti, želimo čestitati cijeloj ekipi na kompletnom radu i nadamo se što skorijem otvaranju Sljemena za građanstvo i to je to, sretno dalje. Da, ja se isto nadam, evo, dođite na svjetski kup što više, malo, ja mislim da će ove godine biti senzacija, da će naši dečki, ne da se nadam, nego sam uvjeren da će uzeti osnovlje, ali uz našu pomoć, navijači. Pozivamo vas sve na svjetski kup na Sljemenu. Evo vidite kako to izgleda, po kojoj strmini se to radi. Vidite i sajlu koja je prikopčana da bi ratrak mogao po tom padinom biti. Tu su i djelatnici ski kluba Bistre, odnosno njihovi članovi koji tu surađuju sa skijalištem Sljeme, a mi se sad spuštamo polako dole.